Poštovani gledatelji, dobro večer. Dobrodošli u Pressing N1 televizije. Bio je član Vijeća za suočavanje s prošlošću koje je donijelo odluku kada se smije koristiti pozdrav za dom spremni, a kada crvena zvijezda i komunistički simboli. Kakve je reakcije doživio? Na čelu Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti ostavio je velik trag, ali i kao liječnik koji se u potpunosti posvećivao pacijentima. Kako danas gleda na zdravstveni sustav, ali sve učestalije napade na struku. Gost Pressing je akademik Zvonko Kusić. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer, hvala na pozivu. To je samo jedan dio tema o kojima ćemo razgovarati. Za vas bogata karijera u svakom smislu, dakle prije svega kao liječnika, a potom i čovjeka koji se potvrdio u znanstvenoj zajednici. Idemo od ovog što sam spomenula, dakle bili ste na čelu, oni mnogi kažu Plenkovićeva povjerenstva, nije to Plenkovićevo povjerenstvo, nego prije svega bilo vladino, za suočavanje s posljedicama vladavine nedemokratskih režima. Tada ste imali konferenciju za novinare zajedno sa premijerom i došli ste do dva važna zaključka. Mnogi su poslije spočitavali, a navešću i koji, o tome da zapravo povjerenstvo nije učinilo ništa. No ono što želim pitati, ustaški pozdrav, kojeg neki nazivaju ustaškim pozdravom, dakle za dom spremni, zaključili ste da je dopušten u nekim situacijama. Ajmo samo malo podsjetiti koje su to situacije. Pa htio bih malo ovo, ti kritičari koji su rekli da povjerenstvo nije učinilo ništa, malo da to razjasnimo. To povjerenstvo, tu treba reći da je tu bilo 17 ljudi i to različiti svjetonazora. Dakle, tu su bili ljudi, bio je bivša predsjednica Ustavnog suda, pa je bio rektor Katoličkog sveučilišta, pa je bila bivša ravnateljica Jasenovca, pa je bio predsjednik Matice, pa ravnatelj Leksikografskog zavoda, znači pravnici, povjesničari. I u godinu dana je proizvela dokument od 35 stranica i mnogi objektivni kritičari su rekli da je to jedan vrlo vrijedan dokument. Dakle, praktički do sada niko nikada još nije takav jedan dokument proizveo sa takvim pogledom na ovaj dio hrvatske povijesti koji je često se naziva kontroverznim. I vijeće je zapravo, ono je bilo ograničeno ustavnim odredbama. Dakle, Ustav nije neutralan, vrijednostno neutralan. Dakle, mi se uvijek moramo mi smo radili na osnovu svih pozitivnih zakona, zakonskih rješenja Hrvatske, a i evropske, svi zemalja Evropske zajednice, pa Suda za ljudska prava u Strasburu. Dakle, vijeće je uzimalo sve u obzir i onda je došlo do jednih zaključaka koji su zapravo često su u javnosti i napadani. I to sa obje strane, to trebamo naglasiti, što je zapravo za nas možda čak i na neki način priznanje. Dakle, napadani smo i sa lijeve i desne strane. S tim ti treba primijetiti da je napadi na vijeće su počeli prije nego što je vijeće išta napravilo. To znači da su ti koji su bili protiv rada vijeća, oni su a priori nisu željeli bilo kakav rezultat i vijeće je zapravo, često se naziva vijeće za prošlost, ali zapravo ono je vijeće za budućnost. Mi smo smatrali da se antagonizmi u društvu ne smiju prenositi iz generacije u generaciju, da se to mora zaustaviti i preporuke vijeća, to treba naglasiti, da vijeće je dalo samo preporuke vladi i državi na koji način da se nosi sa tim problemima. I rezultati rada vijeća nisu bili za ove ekstremne skupine koje će ostati uvijek u svojim rovovima. Dakle, oni neće nikada, to smo mi svjesni, nego za većinu građanstva, dakle 80-90% ljudi bi prihvatilo zaključke vijeća. I zanimljivo je, ovi koji kritiziraju rad vijeća uopće nisu pročitali. Ja sam s nekim razgovarao, pa ja pitam, pa ste vi to čitali, ti 35 stranica? Ne, nisu oni. Oni se bave, dakle, to su ljudi koji žive od tog sukoba. E sad da dođemo na taj, dakle,
Kad sam rekao da se Ustav, i tu se, gledajte, oni gledaju samo ove zaključke, oni ne gledaju na koji način je vijeće postavilo se prema povijesnim događajima. Dakle, i budući da se rezultati vijeća u tim preporukama za normativno reguliranje obilježja, oni se oslanjaju na Ustav. U Ustavu se definira da se Hrvatska država oslanja na ZAVNOH, dakle nasuprot NDH, i tu se dolazi do ovoga spornoga, a to nas ovi sa desna kritiziraju za Crvenu zvijezdu i za smrt fašizmu, a isto tako se oslanja se i na otklon od komunizma, a isto tako u samom Ustavu se postavlja i kao temelj Hrvatske domovinski rat i branitelji. Uh-huh. I sada, to se zove službena tolerancija, dakle u pravnom sustavu je poznato da ukoliko je nešto, ukoliko vlasti nisu u tom trenutku reagirale, a to znači da u onom 1991. do 1995. nije se reagiralo na taj, na za dom spremni, na zastavama, na odorama, i to je ta službena tolerancija. Sada je onda učinjena iznimka da za to vrijeme, ako je to upotrebljeno, i za vrijeme striktno kod komemoracija, da to nije sporno. Dakle, barata se pravnim terminima koja su obilježja sporna, koja nisu sporna. Dakle, to je jedini izuzetak gdje nije sporno, i sad pravnici su postavili da se to je kad imate dva prava, kojemu pravu dati prednost. Dakle, tu imamo i domovinski rat, imamo od Ustavu, dakle, nasuprot NDH, koja se, dakle, na taj način eliminiraju njezine tekovine, ali imate ovaj domovinski rat, i to su ljudi koji su se borili pod tim znakom, dakle, za vrijeme domovinskog rata i poginuli se, dakle, u tim uvjetima se taj pozdrav ne smatra spornim, ali to striktno je ograničeno. I to je onda izazvalo, recimo, reakcije dijela javnosti, s tim da je, gledajte, preporuke vijeća su, kažu se, da nisu idealne, nego su realne. Ali ovo kad ste rekli da ovi koji su protiv, ja sam razgovarao sa jednom i drugom stranom, pa kad bi ja njih pitao, te kritike zvuče dosta logično kad vam neko, onda ja pitam kako bi vi to riješili. Onda oni, vidim da bi oni zapravo zabranili sve na suprotnoj strani. Dakle, dobro, ti koji kritiziraju, oni su vam... podjela u da, Hrvata, i oni su, desni, da, mnogi, ali uopće ne znaju što da, znači podjela. Ali važno je da je većina za većinu građana Hrvatske, ja mislim da su preporuke, i to je šteta da taj dokument nije više poznat, jer je to jedan, recimo, mnogi stručnjaci su i rekli da je to izuzetno vrijedan dokument, jako izbalansiran, uloženo je jako puno truda da se naša povijest na neki način postavi tako da vodi ka rekoncilijaciji. Dakle, to suočavanje mora voditi sve manjem u antagonizmu u novim generacijama, pogotovo mladim. Evo sad kad ste spomenuli te nove generacije, sjećamo se svi velike priče, dakle, oko hrvatskog tada reprezentativca Đoša Imunića. Hrvatski sudovi kaznili su ga na osnovi zakona o sprječavanju nereda na sportskim natjecanjima zato što je, dakle, imao ilegalno utemeljenje u tome što je uzviknuo za dom, pa mu je, dakle, stadion odgovorio spremni. On je išao čak do suda u Strasburu, koji je u odluci odbacio tužbu Josipa Šimunića
protiv Republike Hrvatske zbog presude za skandiranje, dakle, za dom spremni. Pretpostavljam da biste se onda i vi složili s tim, odnosno zaključak vijeća bi bio taj, jer kao što ste sad rekli, korištenje tog pozdrava je samo u iznimnim situacijama, poput pokopa pripadnika HOS-a ili komemoracija za određene tada pripadnike HOS-a koji su, kao što ste i sami rekli, taj pozdrav koristili tijekom Domovinskog rata, braneći svoju domovinu. Da, da, to je zanimljivo da je ovo je jako poznato, dok recimo ovi komunistički znakovlji nisu toliko poznati i tu je načinjen izuzetak. Recimo, onaj dio koji se odnosi na ZAVNOH i na narodno-oslobodilački rat i antifašizam nije sporan, ali u našim zaključcima se kaže ali je i sporan ukoliko se odnosi na zločine komunističke i za vrijeme rata, poslije rata i u Domovinskom ratu. Dakle, i tu je napravljen jedan izuzetak, to se recimo u javnosti se to manje spominje. Dakle, i ta obilježja mogu biti sporna ukoliko nose za sobom onaj dio koji je u Ustavu, je to taj članak famozni 39 koji nosi poticanje na mržnju, na nasilje. Dakle, i tu je napravljen izuzetak. Dakle, povijest nije crno-bijela i vijeće se nije postavilo kao neki etički sud i neku povijesnu istinu i povijesnu pravdu. To je isto pogrešno protumačeno, kao da povjesničari se trebaju s tim baviti. Poznato je da povjesničari sami priznaju da potpuno objektivno tumačenje povijesnih događaja nije moguće. Oni sami to priznaju. Uh-huh. Tako da stvar je vrlo kompleksna i nije tako jednostavna. Gledajte, u javnosti se stvari sve simplificiraju, jer javnosti nema mogućnosti da ulazi u dubinu. Međutim, ono što je možda... Vijeće je dalo mnogo preporuka za nenormativno djelovanje. To je puno važnije. Mi se samo bavimo sa ovim kaznenim dijelom, dok se ne bavimo, i tu je možda društvo zakazuje, dakle, ovo nenormativno, dakle, edukacija, ne samo škola i novih generacija, nego sudova, jačanje kapaciteta sudova, upravnih tijela je vrlo važno. To vijeće inzistira, u našim preporukama se inzistira na tome. Ovo je na kraju, kad vi dođete do kaznenih, do represalija, onda znači da ste već na neki način zakazali. Dobro, sudstvo je rak rana ovog društva, to je činjenica. Koliko god se pripadnici tog miljeja, neki od njih, ljutili na ovo što javno govorimo, ali to je činjenica. Dakle, nekad se reagira brzo, nekad se reagira za 20 godina, još nemamo ni jedno ročište. Karikiram, ali otprilike tako je. Ali hoću vas pitati još sad sljedeće pitanje vezano za komentar. Nakon što poslušamo izjavu predsjednice, nije slučajno da sam odebrala naravno tu temu, naime 4 godine su od mandata predsjednice Kolinde Grabar-Kitarović, ona imala preskonferenciju tim povodom. Između ostalog, pitana je upravo o svom mišljenju kada se tiče ovog pozdrava. Dakle, za dom spremni, evo što je odgovorila. Da, ja sam počinila grešku kad sam rekla da je to povijesni pozdrav, zato što mi je to više puta rekao neko od mojih savjetnika. I nekako i u nekim medijskim napisima je uvijek bilo takvih insinuacija, međutim, evo, prihvaćam činjenicu koju su rekli povjesničari da to nije povijesni hrvatski pozdrav. Evo, dakle, predsjednica kažu da su je loše savjetovali savjetnici. Pa, teško mi je, ne bi mogao, ne osjećam se kompetentnim da uopće komentiram izjave političare, pogotovo predsjednice. Oni imaju pravo na svoje stavove. Na koji način oni dolaze do stavova, to je isto stvar individualna. Vratit ćemo se još na predsjednicu sa jednom drugom temom, a prije nego što ovu temu, dakle, oko povjerenstva završimo. Kako je reagirao premijer Plenković, osim konferencije za novinare? Nismo nakon toga vidjeli neku njegovu širu analizu vašeg rada. Dakle, on se složio sa svim zaključcima, ali osobno ste kontaktirali s njim jedan na jedan. Što je rekao na te zaključke? Pa moram priznati, on je i dolazio na naše sastanke i sudjelovao je dosta, uopće nije utjecao, to treba se reći, na, gledajte, kao što sam prije nabrajao,
sastav vijeća je zapravo jedan pluralistički sastav, dakle različiti svjetonazori. I premijer nije recimo nikada utjecao na rad vijeća, niti je usmjeravao rad vijeća, tako da je, ali je i u diskusiji je bio vrlo konstruktivan. Tako da ja mislim da je i osnivanje samog vijeća, tu treba, to je šteta je da su rezultati vijeća, kasnije je to, javno se nije s tim bavila, ali samo osnivanje i postojanje vijeća je već jedan iskorak. Tako da je recimo osnivanje vijeća od strane premijera, odnosno vlade, je već jedan, ja mislim, značajan potez, pozitivan, da je nakon toliko godina se neko usudio ili rekao ući u taj jedan dio koji je uvijek, ne bih rekao kontroverzan, jer gledajte, tu se radi o emocijama. Ja sam inače i liječnik, pa mogu i to govoriti sa ovog aspekta. Kad vi idete racionalno nešto rješavati, a u podlozi su emocije, onda uvijek imate probleme. Tu su jaki emotivni naboj tih skupina koje to promoviraju, a vi pokušavate onda to nekako racionalno ukalupiti u neke i zapravo to snižavanje tenzija i emocija je vrlo važno da se društvo ne bavi s tim i da se ne perpetuiraju taj naboj koji postoji. Ali kad smo već kod društva, bavi se društvo jako puno s tim. Nekako mi se čini iz ove novinarske naše perspektive koju slušamo, gledamo svaki dan, a i gledatelji naši koji posebno prate rad Hrvatskog sabora i drugih tijela u ovoj državi, da kad god postoji realan problem koji na neki način samo okrznemo, dotaknemo, bavimo se upravo ovim problemom. Tko radi reviziju povijesti, tko je za partizane, četnike, ustaše. Nismo li malo sad, cijeneći naravno povijest Hrvatske države prije svega, malo zaglibili u to? Malo smo previše u prošlosti, a realni problemi nam ostaju sa strane. To je isto poznato, to nije nepoznato. Gledajte, povijest je kao samoposluga. Svako iz nje vadi ono što mu odgovara i naše poimanje stvarnosti i prošle i ove uvijek selektivno. Dakle, mi nismo, rijetko je ko u stanju, zato je recimo ovako pluralističko vijeće je bilo važno da se s tim pozabavi. Dakle, ljudi su uvijek selektivni u svojim objašnjenjima i to. Ali zašto se ide? Gledajte, rješenje naših problema društvenih o kojima vi pričate su teška, komplicirana, nepopularna. I zanimljivo je da kada bi vi uzeli različite stranke, rješenja bi, ili pogotovo ove velike, bi bila vrlo slična. Uh-huh. E sad, da bi oni mobilizirali svoje birače, onda se okreću prema identitetskim pitanjima. Dakle, to je jedan izlaz gdje vi možete puno lakše mobilizirati svoje simpatizere sa ovakvim parolama. Ali ako bi vi njima sada pričali o ekonomiji, obično su to restrikcije, žrtvovanja i to, u prvom redu ljudi to ne bi voljeli, to je nepopularno, zatim je kompleksno, komplicirano i bilo bi slično, jer recimo nemaju sad te različite stranke potpuno različite modele kako da... Ti modeli šta bi mi trebali raditi su vrlo slični. Da bi trebali biti organizirani, savjetni, držati se propisa, puno raditi. Nema tu puno filozofije. Ma nema puno filozofije, samo što oni puno filozofiraju, čini mi se, a svi skupa malo rade zapravo. Da, oni, da malo više rade, malo bi Hrvatska bila jedna Švicarska, ne bi se uspoređivali sa Bugarskom, Rumunjskom, koji su isto tako otišle pa nekoliko koraka ispred nas, što god ko rekao. Mislite li da sam u krivu? To je istina. Ove, recimo, zemlje bivšega istočnog bloka, sad postoje različite teorije. Gledajte, mi smo imali taj rat nesretni koji jako puno značio. Onda smo, kao da se povijest tu zgusnula. U tih 30 godina imali smo rat, onda smo imali izlazak iz te Jugoslavije, iz asocijacije. Onda smo odmah jurnuli u novu asocijaciju. Onda smo imali ekonomsku krizu. Onda smo imali prelazak iz od socijalizma u kapitalizam i kao da smo iz tog socijalizma pobrali, ostavili ono najlošije, iz kapitalizma uzeli. Tako, imali smo dosta tih u kratkom vremenu jednomu.
kao da se to nagomilalo, kao da je povijest izgusnula, a onda ovako zgodno se kaže sad smo se suočili sa samim sobom, kad smo to sve prebrodili, sad trebamo, a dok ovi recimo jedna od teza je da je ovaj čvrsti socijalizam kakav je bio u istočnom lageru, da se on čak, to je paradoksalno, mi smo imali jedan liberalni dosta sustav, a oni su imali jedan strogi. Sad da se oni čak su se lakše prebacili u kapitalizam nego mi. To je ovako, koje je ovako paradoksalno, ali da mi lutamo i da se ne snalazimo i da na neki način jedno od recimo naših stvari koje nije dobro, to je da stalno tražimo krivce. To je jedan mazohistički način. Dakle, mi ne tražimo rješenje, nego krivce. I kao da se vrtimo u krugu, na kraju svi postajemo krivci. Da. Nastavit ćemo upravo o tome. Idemo na kratak predah. Poštovani gledatelji, ostanite s nama. Ubrzo smo ponovno zajedno u presingu. Dobrodošli nazad u Pressing. Akademik Zvonko Kusić, naš je večerašnji gost. Bogata vam je biografija, trebala bi mi još jedna emisija da sve iščitam što ste za svog životnog vijeka učinili, ali evo, samo redoviti profesor onkologije i nuklearne medicine na Medicinskom fakultetu Sveučilišta u Zagrebu, predstojnik klinike za onkologiju i nuklearnu medicinu kliničke bolnice za Stara Milosrdnica. Dakle, duga liječnička je karijera iza vas. Sad vas želim pitati neke stvari upravo kao liječnika koji još uvijek radi sada u privatnoj poliklinici. Evo, rekla sam da ćemo se vratiti na predsjednicu, samo kratko, još jedna aktualna stvar. Naime, pisalo se i danas i jučer da je predsjednica zapravo bila u bolnici, ali isto tako otišla na privatnu polikliniku na dijagnostiku, odnosno na pregled preventivni. Danas se na to i javno referirao Mirando Mrsić, koji je to pozdravio taj potez predsjednice da ode na mamografiju, s obzirom da je prevencija izuzetno važna, ali postavio jedno pitanje, zašto privatna poliklinika? Da li možda ne vjeruje u naš zdravstveni sustav? Ne znam, ne bi mogao komentirati konkretan slučaj, ali gledajte, u demokratskom sustavu se takve stvari događaju i to je, ja bih rekao, normalno, ali moram napomenuti da je naš zdravstveni sustav, on često trpi kritike, ali je s obzirom na, gledajte, mi imamo po različitim pokazateljima država, društvo, mi smo uglavnom na začelju, a zdravstveni sustav, to je odgovorno tvrdim jer sam vani bio u najboljim klinikama u Londonu, u New Yorku, u Americi, je zaista iznad prosjeka. Dakle, i po kvaliteti i po možda nije ovaj dio koji pacijenti najviše osjećaju kada čekaju u ambulantama i to, ali recimo sama struka, dakle, stručnost, znanstveni dosezi i zatim uvođenje tehnologije. Dakle, mi s obzirom na naše gospodarske prilike uvodimo najmoderniju tehnologiju. Najskuplje i najnovije lijekove uvodimo. To se recimo javno stalno vrši pritisak. Rijetko bi koja zemlja s takvom gospodarskom snagom uvodila najnovije lijekove. Tako da je, ja bih rekao da tu imamo možda malo, smo prekritični prema zdravstvenom sustavu uopće. Dakle, ali ga on je, treba recimo, samo malo da dovršim, recimo mi ulažemo, ja mislim, jedno 800 eura, Njemačka 3,5, Skandinavske zemlje 5000 eura, recimo, po stanovniku. Dakle, to je ogromna razlika. I uza sve to, i sad dolazimo opet do onoga što, gledajte, zdravstvo, besplatno zdravstvo za sve ljude i za sve i dijagnostičke i terapijske procedure je zagarantirano za sve. To je jedna velika tekovina koju smo naslijedili iz socijalizma, kada je
kada to nije bilo tako skupo, danas svake godine se proizvode i novi dijagnostički postupci se inauguriraju i novi najskuplji lijekovi se uvode i jednostavno sustav puca po tim. Dakle, ako mi stalno medicina napreduje, a ljudi sve dulje žive i sve više troše i sad tu dolazi do nesklada i tu su recimo ovi razni incidenti koji se javljaju, dakle, jer je sustav je prenapregnut, ali ja bih svakako rekao, usprkos svega toga, još uvijek je to najbolje organizirani sustav u cijelom društvu. Nijedan drugi sustav nije još uvijek dorastao ovom sustavu zdravstvenom. Ali često svi ističu da je upravo jedna od najvećih rak rana, osim naravno uprave koja je glomazni aparat i tako, zdravstveni sustav. Zašto? Zato jer, ne sporim naravno ovo što ste rekli da se užasno puno ulaže u edukaciju liječnika i dakle uče se nove tehnologije, nove metode, prvi smo u transplantaciji, hvalimo se jako puno, sve to stoji. Ali imamo s jedne strane liječnike koji su doslovno prenapregnuti jer imaju po 500 sati, čitamo i po portalima i po tiskovinama, nabiju si prevelik broj sati na ono što mogu objektivno podnijeti, ali ne samo liječnici, nego i ostalo medicinsko osoblje. Previše toga, prevelik je broj pacijenata po glavi, recimo krenut ćemo od liječnika opće medicine pa nadalje, dakle osobnih liječnika. A s druge strane imamo nezadovoljne i pacijente jer su liste čekanja za pojedine preglede više mjesečne dok dođete, nažalost neki ni ne dočekaju da određene pretrage obave. Dakle, čini mi se da ipak u cijeloj priči nedostaje menadžment koji bi trebao rukovoditi sustavom. Neki kažu da zašto ravnatelji liječnik, bolnice nužno moraju biti liječnici. Možda bismo trebali preslikati, evo putovali ste po mnogim zemljama, vidjeli vani nekakav menadžment koji će moći rukovoditi onda svim tim. Pa ne možeš se protegnuti više nego što možeš, jel tako? Možda je to receptura. Gledajte, možda, jer vani su recimo ekonomisti, ravnatelji ili pravnici rijeđe, a liječnici su pomoćnici ravnatelja, ali ja sam bio dugo godina ravnatelj Vinogradske, pa znam dobro to. Gledajte, ipak je naša medicina socijalna medicina. Vi sad govorite o zapadnim društvima koje su ipak ekonomski organizirane. Na zapadu, ako vi nemate, niste pokriveni, vaši troškovi, vi ne možete ući u bolnicu. Kod nas svi mogu ući u bolnicu. Dakle, i najsiromašniji bolesnik danas u našoj bolnici će dobiti i najskuplju dijagnostiku i najskuplju terapiju. To je jedna velika vrednota koju često zaboravljamo, recimo taj socijalni aspekt zdravstva. I jasno da je onda nezadovoljstvo, jer ako vi svi imaju na sve pravo, a da postoji, recimo, mi smo inače kao društvo u organizaciji slabi, to je poznata stvar, nismo dobro organizirani i često smo i nedisciplinirani. Sami pacijenti, oni recimo često se žale da ne mogu doći na red, ali onda najskuplji nalazi, znate da se veliki dio najskuplji nalaza nikad ne podigne. Pacijenti naprave i ne podignu nalaze. Recimo, pa se onda recimo zaobilaze se vani, recimo u Sloveniji, oni su disciplinirani, oni prvo idu u svoj doktor opće prakse, pa onda idu u lokalnu bolnicu, pa onda u ove vrhunske, u Ljubljanu, Maribor. Kod nas pacijenti odmah preskađu, oni odmah dolaze direktno, recimo, to je više u našem recimo temperamentu i karakteru naroda, da recimo jer mislimo vole... da ćemo bolju uslugu dobiti naravno u nekoj bolnici koja je veća. Da, ali je ovi vani su recimo disciplinirani, on ide svoju tu lokalnu bolnicu. A kod nas je bilo, ja se sjećam da je Hebrang je bio ministar kad je on bio to postavio tu tezu da mora ići, onda je bilo demonstracije pred Ministarstvom zdravstva, ukinuli su tu odredbu da mora slijediti tu piramidu. Ali evo, sad jako puno je proteklih mjeseci bilo napada na liječničku struku zbog nereagiranja pravodobnog. Ja ću samo podsjetiti, znači, na pogreške liječnika u Metkoviću, u roditelji čije dijete na kraju preminulo, nekoliko puta su ih vraćali kući. Onda imamo reagiranje hitne pomoći proteklog ljeta u Zaprešiću, nepravomreni dolazak liječnika, što će se još potvrditi, odnosno neadekvatno opremljene hitne medicinske ekipe bez liječnika. Kako to komentirate? Dakle, ipak su tu stvari koje na kraju uvijek utvrđuju povjerenstva je li bilo propusta ili nije, ali činjenica je da je sve više ljudi nezadovoljno.
Pa gledajte, ovaj osjećaj nezadovoljstva je isto jako relativan. Jasno da se propusti ili greške u svakom poslu događaju i ja ne vjerujem da je sad to u porastu. Ali je, recimo, poznata je stvar da je komunikacija, to mi svi znamo, je vrlo važna. Recimo u Americi gdje ima jako puno tužbi, puno više jer oni su navikli da tuže. Poznata je stvar da ako se, recimo, razgovara sa obitelji preminuloga, da je postoji korelacija ako se razgovara sa njima i objasni šta se dešavalo, tada ima upola manje tužbi. Dakle, stvar komunikacije je isto vrlo važna. A ove greške koje postoje ili propusti, oni se vjerojatno događaju ne češće, ali oni se događaju ako imate ogroman broj slučajeva. A u drugom, ljudi su recimo naviknuti da sve odmah dobiju. Taj jedan pritisak koji postoji u bolnicama, recimo da su pacijenti isto nestrpljivi, i taj jedan osjećaj nervoze ili mi u društvu, vi ste rekli, cijelo društvo ima osjećaj recimo nepravde, da je u društvu nepravedan uh-huh. sustav, i onda se to prenosi i na zdravstvo, da je isto tako. Ali ja bih rekao da je tu zdravstvo nije ništa drugačije, nego čak bolje nego drugi sustavi u društvu. Bili ste ravnatelj dugi niz godina, ne vjerujem da je trend tada bio kao i sada, ali što kažete, evo, to je posljednje pitanje u ovom dijelu što se tiče zdravstvenog sustava oko odlazaka, jer sve više govorimo o tome da je manjak liječnika i medicinskog osoblja, zato i proizlaze, naravno, između ostalog, i ove liste čekanja i preopterećenost liječnika, ali činjenica je da naši i liječnici, ali i medicinske sestre i tehničari i drugo osoblje često postižu za odlascima van, sve više. To, gledajte, to je sigurno, treba sve poduzeti da se to spriječi, ali ne trebamo to isto jako dramatizirati. Taj odlazak ljudi je svugdje bio, recimo gdje sam ja bio u Engleskoj, Londonu, pa u Americi, tamo su radili Indijci, recimo, i taj pomak, odlazak ljudi je neminovan, i mi ćemo se s tim susresti, i već se sada susrećemo da će kod nas dolaziti opet drugi neki. To moramo prihvatiti i to ne trebamo na neki način tako naglašavati. Moram reći da je svaki odlazak kvalificirane osobe, tu moram spomenuti medicinske sestre i ostalo osoblje. Uh-huh. Recimo, oni su često, liječnici se stavljaju u prvi plan, međutim, zdravstveni sustav počiva baš na medicinskim sestrama. To je, ne znam ko je bio ikad pacijent, onda sestra mu je najbliža kad si uh-huh. ti pacijent. Dakle, i njihov odlazak isto treba nastojati spriječiti. E sad, gledajte, tu vi trebate na neki način, klima je važna. Dakle, u ovom trenutku i ekonomski i drugi uvjeti kod nas nisu dobri, ali ako postoji društveni optimizam, ako ljudi vjeruju u nešto, onda poznata je stvar da ljudi su skloni pretrpjeti i neko vrijeme ako vjeruju u neki cilj. Uh-huh. I zato, to sad govorimo šire, političari, oni koji vode društvo, oni trebaju na neki način mobilizirati naciju oko tih zajedničkih ciljeva, i onda će se to na neki način zaustavljati. A potpuno se neće nikada moći, nažalost, zaustaviti. I gdje je, što je loše u tim odlascima? Dakle, ako odlaze najsposobniji ljudi, onda je šansa da mi brzo napredujemo, da se brzo mijenjamo, je sve manja. Jasno. To je, recimo, jedna... Da, oko tog širenja optimizma ćemo sad, kad se vratimo na ovaj dio političkih elita, što im stavljamo kao stanovnici ove države u zadatak. Ali još jedna stvar, također vas moram pitati kao stručnjaka, dakle kao liječnika prije svega, također se jako puno raspravlja proteklih dana oko liječenja alternativnom, rekla bih, metodom, s obzirom da još uvijek nije dokazana do kraja u liječenje na taj način, liječenje kanabisom, i slučaj koji je dosta izazvao polemika pa interesa.
isto tako i opet i kod predsjednice Republike koja je čak rekla da će pomilovati gospodina koji se zove Juanito Luksetić koji je to osuđen na 2 godine zatvora jer si je mogao pomoći, kako bar tvrdi, uzgojem konoplje, odnosno liječenjem na taj način. Pa to je širi kontekst alternative. Dakle, vi imate uz znanost pseudoznanost. Uh-huh. I zanimljivo je da je, recimo, nikada nisu učinjeni veći iskoraci u znanosti kao sada. Dakle, znanost je toliko napredovala da je to nešto neslučajno u svim područjima medicine, recimo. Istovremeno, što je paradoksalno, alternativa buja i ona raste, čak neki misle da raste brže nego ovaj znanstveni dio medicine. I sad je tu jedan, recimo, paradoks. Mi bismo uvijek mislili da su neobrazovani ljudi skloni alternativi, međutim, vidi se da su, recimo, istraživanja su pokazala da čak bolje educirani ljudi, da su oni skloni alternativi, dakle oni koji bi trebali, koji imaju uvid, to je ova nova tehnologija, dakle internet je tome pridonio. Iz mog osobnog iskustva ja znam, borba protiv alternative je gotovo nemoguća. Vi ne možete racionalno, ja sam osobno imao, recimo, čak bi donosio, često sam se iz Kine, sam kupio neku bočicu jer su mi ovi naručili taj lijek protiv ne znam čega. Dakle, alternativa vam je nezaustavljiva i to je ta potreba čovjekom za nečim iracionalnim. Jedan od razloga je možda što se kronične bolesti mogu smatrati neuspjehom medicine. Razumijete? Ako neko ima kroničnu bolest, onda sad i takvi ljudi posežu za svim sredstvima i oni su vrlo subjektivni. Tu ima i placebo učinka. Dakle, ako vi date čovjeku neku potpuno indiferentnu tvar i ako on vjeruje da to djeluje, onda 20-30% ljudi će vam reagirati povoljno. I oni obično oni nikada ne pristaju na ove kliničke pokuse, ne znam koliko javno zna. Dakle, svaki lijek da bi se on inaugurirao ili došao na te liste, prvo se uzme jedna, to je ovako malo pojednostavljujem, grupa pacijenata koja dobiva taj lijek, a druga grupa ne dobiva. I onda se sad vidi razlika. I sad ovi alternativci, oni nikad ne pristaju na te kliničke pokuse. Oni se uvijek bave anegdotama. Dakle, neki pacijent koji se čudesno izliječio. A mi znamo u medicini da uvijek imate individualne reakcije. Recimo, neki čovjek sa nekim tumorom umre za godinu dana, neki živi 10 godina. To je poznato u medicini. Sad ako takav dobije neku taj alternativnu terapiju ili proceduru, onda se oni s tim... I to živi paralelno u društvu i, nažalost, mi zato znamo, mi to ne da toleriramo. Ukoliko pacijenti odbijaju konvencionalnu medicinu, tada treba reagirati. Oni se često daju vrlo velike troškove, to je vrlo profitabilno. Uh-huh. Dakle, to postoje cijele klinike, cijele koje se bave sa alternativnim liječenjem. I zanimljivo, imate intelektualce koji će vama objašnjavati da su imaju neki, sad je to jako, makar su te njihove priče jako nelogične. Onda ja njima kažem, recimo, najprofitabilnija industrija je farmaceutska industrija. Dakle, uh-huh, ako neko ima novaca, najbolje da tamo kupi dionice. I sad ja njima kažem, gledajte, pa kad bi to djelovalo, pa farmaceutska industrija bi to kupila. Pa ona bi to otkupila taj. Da. I ona bi proizvodila lijekove, još bi bogato nagradila toga. I sad nelogično je da sad neki čovjek doma ili u neki travar, oni često idu tim ljudima, ima neki tajni lijek, a da niko to drugi ne zna. To su tako jako nelogične, ali očito je čovjek kao biće je sklon
iracionalnim pristupima. Dobro, ali znamo da zdravlje nema cijenu pa pokušavaš na sve načine. Ali evo imamo još samo dvije minute prije još jedne stanke. Želim zaključiti ovu temu što se zdravstva tiče. Dakle, nakon Vinogradske bolnice, odnosno Sestara Milosrdnica, otišli ste u privatnu polikliniku koja se vezuje za Ivicu Todorića. Vodivu, kako to? Ne koja se vezuje, to je vlasništvo Agrokora. Uh-huh. Dakle, kad sam ja sam bio ravnatelj Vinogradske i bio sam 26 godina šef velike klinike, bio sam dekan medicinskog fakulteta i pročelnik katedre. I onda kada sam sa 70 godina napuštao i bolnicu i fakultet, moram to istaći da sam sam otišao, nije bilo nikakvog pritiska, onda sam odlučio da nastavim u jednoj, imao sam viziju jedne velike klinike sa međunarodnim konzilijem koja bi pružala vrhunsku i dijagnostičku i terapijsku ekspertizu, bi rekao. I tu sam se onda odlučio na ovu Avivu, to je bivša Nemetova. Dakle, ona ove godine slavi 40 godina rada, dakle to je jedna od najuglednijih klinika uopće koja njeguje baš takav pristup, ima povjerenje pacijenata. I tu sam, ideja je bila, moja je bila vizija da u Hrvatskoj mora postojati jedna takva institucija koja će primjenjivati najsuvremenije tekovine iz svijeta i da pacijenti imaju u nju povjerenje. Dakle, nije bio meni motiv, nije motiv inače te klinike, nije bio čista zarada, da ona druge, većina tih klinika radi zbog profita. Ova klinika je, to je bila moja vizija, sad je to došlo zbog ovih peripetija malo u zastoj, međutim još uvijek je ta klinika, dakle, njeguje najbolji pristup i ja znam što pacijenti traže. Ali nije vas onda vrbovao Ivica Todorić, kao što se pisalo jedno vrijeme? Ne, to je čak moja ideja bila, nešta bi on mene vrbovao. Dobro. Idemo na kratak predah. Poštovani gledatelji, vraćamo se za koju minutu, ostanite s nama. Evo nas ponovno u presingu, s nama je akademik Zvonko Kusić. Nikada niste iskakali u političkom životu da ste imali političkih ambicija, nego više u ovom znanstvenom dijelu, ali nikad niste se zapravo ni maknuli od politike. Evo, kroz sve ovo što smo čuli do sad o vama u emisiji, dakle, uvijek su vas zvali u određena povjerenstva kao znanstvenika. Tako je i, ne znam koliko je poznato našim gledateljima, pa evo, samo kratka informacija. Dakle, Ustavni sud je imenovao pred parlamentarne izbore etičko povjerenstvo, dakle, to bi trebalo biti, odnosno bilo je nadstranačko tijelo koje je ocjenjivalo ponašanje izbornih sudionika u promidžbi i samom postupku izbora. Bili ste na čelu tog povjerenstva. Kako vam se činilo te političke stranke? Kako su? Su igrali malo mimo pravila, ispod žita ili kako? Pa to je ovako jedno zanimljivo iskustvo. U tom povjerenstvu stranke opozicije i opozicije imenuju svoje članove, a jedan dio je članova je kao neutralan, a ovi isto koje oni imenuju ne smiju biti članovi stranaka. I tu uglavnom smo se bavili sa... Mi smo dobivali pritužbe i od građana i od pojedinih stranaka na, recimo, promidžbu one druge suprotne strane. I onda to je zanimljivo na koji način stranke, recimo, u toj promidžbi upotrebljavaju razne načine da bi se predstavili biračima. I onda obično je bilo sporno ako vrijeđaju ili napadaju onu neku suprotnu stranu. Ali ono što je ovako zgodno, to mogu reći iz iskustva, onda recimo kada povjerenstvo donese neku odluku, zanimljivo je da javno se nije puno bavila, onda bi mi donijeli odluku da recimo taj plakat ili taj video spot nije u redu,
i onda bi se, a onda bi se ta stranka bi se žalila. I obično ove stranke koje su se stalno žalile, te bi uvijek izgubile izbore. To je zanimljivo. Kao da su oni unaprijed znali da su slabi i ti su stalno slali neke žalbe, bunili bi se, a onda bi kasnije lošije i prošli. A onda evo im sad preporuka. Znači, prvi te su europski izbori, dakle izbori za Europarlament koji nam stižu u svibnju. Nemojte se žaliti, dakle afirmativne kampanje, ne kampanje lošeg tretiranja protivnika, možda u tom smislu. Ali evo, izašle su i prve preliminarne ankete europskih izbora, tako HDZ naravno vodi sa 6 zastupničkih mjesta, SDP bi dobio 3 zastupnika u Europskom parlamentu, Živi zid 3, odnosno 2 mjesta i Most sa jednim zastupničkim mjestom, ostali poput Amsterdamske koalicije, svaka osobno se stranka gledala, pa nisu skupili dovoljno za preći prag. Kako vam se čini? Kako tipujete na to da će proći europski izbori? Pa to je, ja mislim da je loše da mi nismo baš, mi mentalno nismo u Europi. To je loše, jer gledajte, kad vi razgovarate od kad smo ušli u Europu, mi Europu ne shvaćamo kao svoju i to bi trebalo, možda tu zakazuju razne te strukture koje bi trebale, ili mi sami, da se više osjećamo Europejci i da više budemo zainteresirani. Dakle, bojim se da naši građani nemaju osjećaj toliko značenja tih izbora. Niti vjerojatno tamo ima, mislim, 700-800 ljudi, onda vjerojatno i misle da je njihov utjecaj premali, mali, njih desetak, ali trebalo bi, recimo, potaknuti, animirati građane da sudjeluju u tome i da se vide u Europi, da se osjećamo. Mm-hmm. Ima određen postotak koji su još uvijek neodlučni, uopće zapravo nezainteresirani, pokazuju to te preliminarne ankete, ali vidjet ćemo kako će se pojedine stranke postaviti, ima još vremena, ne baš puno, svibanj će brzo doći pa ćemo vidjeti. Evo, u ovom posljednjem dijelu emisije želim vas pitati, dugo ste bili na čelu Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti, kako vam se čini, evo, iz prizme sad kada ste otišli s mjesta predsjednika, kako funkcionira ta akademska zajednica? Često čujemo da se mnogi žale jer su morali isto tako otići van, ostvariti svoje karijere. Ivan Đikić je jednom oštro dosta kritizirao i vas i samu akademiju, da zapravo ne vidite života normalnih ljudi u Hrvatskoj, pa su takvi morali znanstvenici poput njega otići van. Kako vam se čini općenito rad akademske zajednice? Pa isto ovaj odlazak van, to je isto normalan. Tamo u Americi svugdje rade ljudi iz cijeloga svijeta, to će uvijek biti. Gledajte, važno je da akademska zajednica je dio društva, da slijedi potrebe društva. Dakle, povezivanje akademske zajednice, sveučilišta i gospodarstva je toliko važno, jer znanje i znanost će zapravo odrediti našu sudbinu. Dakle, ovo, sad smo mi u globaliziranom svijetu, kompetitivnom, i kao što kultura čuva identitet nacije, tako znanje i znanost čuva našu poziciju u tom kompetitivnom društvu. Tako da je to od krucijalnog značenja za svaku zajednicu i sad ova obrazovna reforma je također važna. A ono što bih rekao za akademiju, akademija je u ovih posljednjih 8 godina, ono što je bitno, često se kaže da se otvorila, ali ne samo da se otvorila, ona je postala društveno relevantna. Dakle, sada akademija, u zadnjih recimo 2, 3, 4 godine, akademija se poziva da bude suorganizator, pokrovitelj, da nastupa, da da svoje mišljenje. Recimo, akademija je izradila, to se recimo zanemaruje i ne zna se toliko, smjernice za izradu ovoga zakona o znanosti. Dakle, iz samoga projekta o znanosti i obrazovanju, akademija je začetnik toga. Dakle, akademija je otvorena danas i ona praktički, ono što se uvijek nekad kritizirala, ne postoji ni jedno područje u gospodarstvu, pravu, okolišu, privredi, zdravstvu, zatim u kulturi, u književnosti, glazbi, kiparstvu, slikarstvu, dakle, u kojemu akademija nije uključena u društvene tokove. To je vrlo važno i ona je, ne samo da je ona fizički otvorena, to su ti dani otvorenih vrata, nego je ona zapravo i stvarno
I važno je da akademija daje smjernice koje su smjernice na temelju znanstvenih, stručnih i etičkih principa. Dakle, akademija je kao jedno referentno mjesto, mi to kažemo savjest nacije, svijest, uh-huh. konstanta, jedna stabilna i jako je važan simbol da ona osigurava jedinstvo nacije. Dakle, svi drugi u društvu imaju parcijalne interese. Akademija, jedine uvijek često sam znao reći, u akademiji postoji samo jedna Hrvatska i akademija to njeguje i ona je nezavisna, nepristrana, ideološki nepristrana. I uloga akademije je promicanje najviših vrijednosti nacije. Sad ste najbolje možda rečenicom priveli misli u kraju. Jedna je Hrvatska, pa vjerujem da će i političari staviti svoje glave na kup, pa malo promisliti o tome. Gospodine Kusić, najljepše vam hvala što ste bili gost Presvika. Hvala vama. Hvala i vama, poštovani gledatelji, što ste proveli večer uz N1 televiziju. Dakako, ostanite i dalje uz naš program. Želim vam ugodan nastavak večeri. Doviđenja.